Lijep pozdrav poštovani gledatelji, pratite vijesti televizije Jadran, evo što izdvajamo. Kaštelani prosvjedovali protiv postavljanja odašiljača teleoperatera u svom susjedstvu. Nakon 25 godina konačno otvorena brza cesta Solin-Klis. Otvorena ambulanta na Visokoj. 50 godina fotografije Borisa Kragića. Nešto manje od 200 građana Kaštela okupilo se u subotu ujutro na magistrali u Kaštel-Lukšiću kako bi na organiziranom prosvjedu izrazili svoje nezadovoljstvo postavljanjem bazne stanice mobilnog operatera u svom neposrednom susjedstvu. Brojni stanovnici Kaštel-Lukšića koji žive uz magistralu prosvjedovali su zbog postavljanja bazne stanice mobilnog operatera na obiteljskoj kući Ilije Samardžića. Odašiljač je zakamufliran u dimnjak iz kojeg sigurno nikad neće izići dim, ali hoće zračenje, tvrde uznemireni prosvjednici navodeći kako je dimnjak postavljen pod okriljem noći. Poručili su kako će biti ustrajni u tome da se bazna stanica ukloni, jer na ovom području živi nekoliko stotina djece, te se u blizini nalazi i dječji vrtić. Ja to ne želim ispred svoje kuće. Da sam to želio, onda bi ja stavio na ovu moju najveća kuća. Nukovali su me, nisam ti. Prema tome, ne želim ni ovo gledati ispred svoje kuće. To se sruši mora. Ili vako, ili nako, ili silon, ili milon. Kako je bilo, to se srušiće. Građani su uz prosvjeda prozvali svog susjeda koji, kako kažu, živi uglavnom u Njemačkoj, ali i teleoperatera koji zbog profita ne bira gdje će postaviti bazne stanice. U Kaštelima nikada nije napravljena studija o štetnosti baznih stanica, pa građani ne znaju mnogo o zračenju, a ni o tome koliko antena u ambalaži ima u gradu, istaknuli su prosvjednici. Očito je da su stvari razrađene do te mjere da evo uz telekomunikacijsku zapravo, odnosno uz frekvencijski uređaj, dobijete jednu ambalažu koja evo izgleda ovako, to je pa, na određen način iz svega toga iščitava se dosta i cinizma. Podršku građanima došli su dati i čelni ljudi grada Kaštela, dogradonačelnik Mili Novak i predsjednik gradskog vijeća Denis Ivanović, koji su ukazali kako se nadaju da će i vlasnik objekta i teleoperater pokazati razumijevanje i pronaći nenaseljeno mjesto za postavljanje ove antene. Nije dobro kad je u naseljenom mjestu i gdje ima, ovdje gravitira možda 200-300 kuća, tako da u svakom slučaju apel teleoperateru da izmijesti svoj odašiljač i naše su službe gradske otvorene, tako da svaki dan se može doći, dogovoriti, naći neku lokaciju gdje će svi biti zadovoljni, znači i potrebe teleoperatera, a i građani da nisu ugroženi. Na prosvjed je stigao član povjerenstva za praćenje stanja u okolišu, dr. Mihovil Biočić, koji je osudio postavljanje odašiljača te pozvao investitore da ga premjeste na lokaciju koja nije naseljena. A što reći, brojni znanstveni radovi govore o štetnosti zračenja u okolici ovih repetitora i u svakom slučaju, ako imaju sve dozvole, ne znam zašto je zakamufliran u dimnjak. Dakle, očigledno nešto ne štima i nije u redu da riskiramo ovdje u krugu ovih u sred kuća i blizu dječjeg vrtića. Dakle, u svakom slučaju trebalo bi ga izmjestiti na lokaciju koja neće štetiti građanima i da građani budu mirni, na koncu trebalo je prije toga konzultirati građane, a ne da se do ovoga dovede. Prosvjedu je nazočio i predsjednik Lukšićkog mjesnog odbora Patrik Grgurić, koji smatra kako u Kaštelima ima dovoljno nenaseljenog područja za postavljanje ovakvih antena. Zakonitost postavljanja bazne stanice provjerava i građevinska inspekcija. U međuvremenu građani su pokrenuli potpisivanje peticije za njeno uklanjanje, a do sada ju je potpisalo 500 građana. Župan Splitsko-dalmatinski Zlatko Ževrnja danas je otvorio ambulantu Visoka, novu zdravstvenu ustanovu koju je 7000 žitelja ovog splitskog kvarta čekalo pune 24 godine. Ambulanta Visoka otvorena je u sklopu pastoralnog centra i Župske crkve Presveta srca Isusova, a bit će na usluzi žiteljima ovog velikog splitskog kvarta koji su do sada primarnu zdravstvenu zaštitu trebali tražiti u okolnim predjelima grada. Uz prisustvo predsjednika Županijske skupštine Petroslava Sapunara, potpredsjednika Splitskog gradskog vijeća Petra Škorića, dožupana Luke Brčića i drugih izvanika, svečanu vrpcu prerezao je župan Zlatko Ževrnja.
županija je investirala negdje oko 1 milijun kuna u opremanje i uređenje ovih prostora. Ja vjerujem da će stanovnici biti zadovoljni, imat će uslugu odmah tu nedaleko svoje kuće i neće morati odlaziti u te druge ambulante. Na taj način ćemo i rasteretiti dio splitskih ambulanti. Županija je financirala ovaj projekt da se u vrlo kratkom roku privede, čim je uvelike olakšala život građanima ovog dijela Splita, a planovi postoje da se u ostalim kvartovima sa sličnim problemima pripomogne, iako županija u idućoj godini ostaje bez znatnih sredstava. Ako ocijenimo da imamo takovu financijsku snagu, svakako naša je namjera, znači, uvijek unapređivati život naših sugrađana, no kako je nastupila i ova takozvana mini porezna reforma koja će nam uzeti gotovo 25 milijuna izvornih sredstava tijekom godine, ne mogu sad u ovom trenutku obećati realizaciju nekih novih projekata zbog smanjenja prihoda. Nakon pozdravnih riječi ravnatelja Županijskog doma zdravlja Dragomira Petrica, župnik Dom Božo Plazibat blagoslovio je novu ambulantu u kojoj će biti 3 ordinacije: obiteljska medicina, pedijatrija i dentalna medicina. Puno smo dobili. Zahvaljujem se županiji, inicijativi našeg Ante Mihanovića, našem je Dom Bože Plazibatu koji je stvarno borio se da dobijemo tu našu ambulantu. Zahvaljujem se evo i našim građanima, slušajte sada, koji su nas poticali na to, dajte nešto napravite, da i mi ne idemo po susjednim kotarima, kvartovima, od Pujanke, Mertojaka. Ideju izgradnje ambulante na Visokoj prije nešto više od godinu dana pokrenuo je na Županijskoj skupštini vijećnik Ante Mihanović, koji je iskazao veliko zadovoljstvo brzinom kojom je ovaj projekt ostvaren. Ja mislim da je ovo jedan pozitivan primjer suradnje svih institucija, počevši od Katoličke crkve, naše ovdje domaće župe, našeg župnika Dom Bože, do župana koji je tu ideju apsolutno podržao i ravnatelja doma zdravlja, i praktički u godinu dana od začetka ideje je prošlo do realizacije. Mislim da je to jako brzo, ekspeditivno i da smo tim činom omogućili građanima Visoke i susjednih kotareva jednu bolju zdravstvenu zaštitu, da ljudi jednostavno u svom kvartu imaju mogućnost da obave one osnovne stvari prilikom zdravstvene, primarne zdravstvene zaštite. Napomenimo kako je ambulanta na Visokoj prva ambulanta objedinjenog sadržaja primarne zdravstvene zaštite na području Splita koja se otvara nakon duge 24 godine. Božićno vrijeme, vrijeme je čuda. Čudo se ovog vikenda i dogodilo. Brza cesta Solin-Klis otvorena je za promet u punom profilu. Obje trake, bez pomoćne signalizacije. Zasluge za izgradnju i otvaranje 6,5 km brze ceste Solin-Klis, za koju je trebalo 25 godina, u ime vlade je preuzeo ministar Arsen Bauk, koji je na svom Facebook profilu napisao: za vrijeme ove, u navodnike, nesposobne, neefikasne i nenarodne vlasti, završena je brza cesta Solin-Klis, koju nije uspjelo završiti prethodnih 9, u navodnike, narodnih, efikasnih i sposobnih, 2 nenarodne, neefikasne i nesposobne vlade, te još jedno nenarodno izvršno vijeće sabora SRH. Jugoslaveni započeli, Jugoslaveni završili, napisao je ministar vlade Republike Hrvatske. Cesta je otvorena bez velike pompe i protokola, tiho, bez svečanog rezanja vrpce. Ironično, a pomalo i uvredljivo bi bilo da je organizirana svita koja će se u nedjeljno poslijepodne kititi otvaranjem jedine prave prometnice koja povezuje drugi grad Hrvatske sa svijetom. Naravno, pred otvaranje cesta je bila zatvorena cijelu subotu i nedjelju, što je još jednom izazvalo ogromne gužve na staroj Kliškoj cesti i u Solinu. Nadajmo se kako će te scene nepreglednih kilometarskih kolona od subote zauvijek ostati samo slika ere prije brze ceste, praćena mišlju "ne ponovilo se". Ova cesta neslavni je rekorder u Hrvatskoj, jer su prvi radovi započeli 1989. godine. Nekakvi pomaci napravljeni su mandatom ministra Kalmete. U posljednja 4,5 km ova vlast je utrošila 250 milijuna kuna. Valjda taj podatak ministru Bauku daje za pravo cinično likovanje. No Bauk zaboravlja kako je cesta kojom je i on sa svog Brača otputovao u Zagreb otvorena tek pred ulazak u posljednju godinu mandata ove vlade, godinu dana nakon što je završetak izgradnje najavljen. U tih godinu dana otvaranje je odgađeno 4 puta, što ne ukazuje baš na efikasnost, no dobro, ministar ima neka svoja mjerila. Naravno, ima i izlike. Kriza, izvođači radova u problemima, stečaji. No, to će se sve zaboraviti. Žila kucavica grada Splita je protočna. Napokon.
Žiteljima Splitskog zaleđa, svakodnevnim sezonskim i povremenim putnicima, turistima i svima ostalima koji su 25 godina željno iščekivali modernu cestu, želimo sretan put, uspješnu vožnju i nekih nesreće za obiđu. Splitsko-dalmatinski župan Zlatko Ževrnja i solinski gradonačelnik Blaženko Boban postavili su kamen temeljac za izgradnju nove škole u Ninčevićima. Najmlađi grad u Republici Hrvatskoj, kako se često naziva grad Solin, dobiva uskoro novu osnovnu školu. U subotu 13. prosinca u Ninčevićima je položen kamen temeljac za novu osmogodišnju školu na području grada Solina, četvrtu po redu. Polaganju kamena temeljca nazočili su župan Splitsko-dalmatinski Zlatko Ževrnja sa zamjenikom Lukom Brčićem, predsjednik županijske skupštine Petroslav Sapunar, a brojne ugledne goste dočekalo je kompletno vodstvo grada Solina. Gradonačelnik Blaženko Boban, predsjednik gradskog vijeća Renato Prkić, zamjenik gradonačelnika Dalibor Ninčević, a nazočni su bili i ravnatelji svih osnovnih škola sa područja grada Solina, bivši gradonačelnik Solina Ante Dolić i mnogi drugi. Nova škola zajednički je projekt grada Solina i županije Splitsko-dalmatinske. Evo još jedan sjajan i važan projekt za grad Solin. Ovdje u zajedničkoj suradnji naše županije i grada Solina gradimo ovaj veliki objekt. Grad Solin je otkupio zemljište, ishodio građevinsku dozvolu, u taj dio uložio gotovo 5 milijuna kuna. Mi smo na javnom natječaju koji je proveden prije mjeseci i pol dana odabrali najjeftinijeg izvoditelja radova. I taj iznos je s PDV-om nekih gotovo 32 milijuna kuna. Grad Solin uložio je do sada oko 5,2 milijuna kuna u ovaj projekt kojim bi Solinjani nakon osnovne škole Don Lovre Katić, Vjekoslav Parać i kraljice Jelene dobili novu osmogodišnju školu. Možemo biti ovdje sretni što se ovo dogodilo na ovaj dan, dan Svete Luce, da je položen kamen temelja za jednu školu koja je vrlo značajni projekat kako za Solin, tako za cijelu našu Splitsko-dalmatinsku županiju. I nadamo se da ćemo ispoštivati maksimalno rokove i omogućiti kvalitetno obrazovanje naših mladih momaka i curica u Solinu. Kamen temeljac zajednički su položili župan Zlatko Ževrnja i gradonačelnik Solina Blaženko Boban. Kamen temeljac je buduću školu blagoslovio Don Ante Matešan, župnik župe solinskih mučenika. Škola u Ninčevićima nuditi će cijeli niz sadržaja, a imati će i svoju školsku dvoranu. Prije svega izražavam zadovoljstvo da je kucnuo ovaj čas, evo upravo danas na Svetu Lucu. Što se tiče samog objekta, na ovoj lokaciji nešto više od 5000 metara četvornih, bit će škola sa 19 razreda u dvije smjene 12 plus 12 plus određeni sadržaj kabinetski za računalni sadržaj i dalje. Zatim će u sklopu ovoga biti i mala sportska dvorana 30x20x7. Na krovu te dvorane će biti malo vanjsko igralište i bit će garaža za na površini negdje od 1200 metara četvornih. Moram reći da po prvi put u gradu Solinu će se dogoditi da će unutar ove škole se organizirati cjelodnevni boravak djece, kao što će i biti po prvi put organizirano po otvaranju ove škole i briga o djeci o posebne potreba. Na neki način organizirat ćemo u svaki kabinet, u svaki dio ove čestice zemlje i ovog objekta moći će se pristupiti i djeca sa poteškoćama u razvoju, kao i slabo i polupokretna djeca. Škola u Ninčevićima bi prema procjeni za početak primala oko 517 učenika, a njezin puni kapacitet trebao bi biti 640 đaka. Radovi na najnovijoj solinskoj školi kreću prije Božića, a srušiti će se područna osnovna škola za učenike od 1. do 4. razreda, na čijem mjestu niče nova škola. Djeca koja pohađaju tu područnu školu, njih oko 140, privremeno će na nastavu ići u poslovno-prodajni centar u Solinu, u prostorije gdje je prije bio općinski sud, sve dok se ne izgradi nova škola, čiji završetak se očekuje koncem 2016. i početkom 2017. godine. Izvođač radova biti će tvrtka MP Beton d.o.o. iz Solina. Nakon ceremonije polaganja kamena temeljca održan je mali prigodni domjenak za sve goste i građane Solina, a program su svojom pjesmom uveličali vokalisti Salone. Danas su na Ekonomskom fakultetu u Splitu dodijeljene potvrde o stečenim zanimanjima poduzetnicima, polaznicima programa edukacije koje je proveo grad Split u suradnji s Ekonomskim fakultetom u okviru programa poticanja malog gospodarstva.
Preko 60 polaznika radionica koje je grad Split u suradnji sa Splitskim ekonomskim fakultetom organizirao dobilo je potvrde o novim stečenim znanjima. Riječ je o poduzetnicima koji su na seminarima uz pomoć renomiranih stručnjaka ekonomskog fakulteta napravili prvi korak ka pokretanju vlastitog biznisa. Danas će Split podijeliti 61 diplomu za polaznike razno raznih modula ili seminara koje su na neki način bile besplatne edukacije poduzetnicima i budućim poduzetnicima, odnosno poduzetnicima početnicima. Seminare na 4 različite teme pohađalo je 80 polaznika, od kojih je njih 61 uspješno okončalo obuku. Seminari su obrađivali teme koje smo mi kroz razgovore svakodnevne s poduzetnicima vidjeli koje su potrebne. To je kako pokrenuti vlastiti posao. Te edukacije, ti seminari su namijenjeni našim poduzetnicima, početnicima i svima onima koji žele postati poduzetnicima. Zatim, drugi seminar je bio vezan za temu financijskog poslovanja, platnog prometa, kako voditi poslovne knjige. I druga dva, odnosno treći, četvrti seminar su bili vezani za EU projekte kako bi na neki način obučili naše poduzetnike da apliciraju i kako koristiti sredstva iz EU fondova namijenjena poduzetnicima. Odaziv je bio odličan, tvrdi Žižić. Split kao turistički grad s velikim potencijalom u toj gospodarskoj grani je iznjedrio najveći broj zainteresiranih upravo na seminarima vezanima uz turizam. Međutim, bilo je i onih koji su se zanimali i za zanimanja iz drugih grana. Znate da smo turistički grad, ima jako puno ljudi iz područja turizma, ali evo, danas ćemo vidjeti, upoznati. Znači, mi smo čak i ovaj zadnji seminar omogućili za naše, ajmo reći, rubne područja grada Splita. To su ruralna područja kao što je Sitno Gornje, Donje, Žrnovnica, Slatine. I to su baš ljudi koji mogu aplicirati na sredstva iz Europskog poljoprivrednog fonda, tako da njima pružimo određene informacije za ta područja. Ovo nije prva ovakva radionica koju organizira grad Split. Pred prošlo ljeto organizirane su i radionice za 100 polaznika ciljano usmjerene na turizam, a slične aktivnosti nas očekuju i u idućoj godini. Sve u cilju poticanja malog gospodarstva i poduzetništva. Sabor je završio 15. sjednicu, posljednju ove godine, nakon čega slijedi odmor od ni manje ni više nego mjesec dana. Naime, iduća sjednica Sabora očekuje se polovinom siječnja iduće godine, nakon što sva radna tijela i odbori pripreme materijale za sjednicu. Ukupni troškovi Hrvatskog sabora za 2014. godinu bez plaća zastupnika i dužnosnika iznosili su 9 milijuna i 494 tisuće kuna. Radi se o troškovima dnevnica, upotreba automobila i ostalih prijevoza, hotela, odvojenih života, režija, ali i taksija, garaža, kotizacija i svega ostalog što ide uz saborski život. Među saborskim zastupnicima s najviše troška nalazi se Ingrid Antičević-Marinović s 232 tisuće kuna troška, a od zastupnika iz naše županije Ante Babić je imao 144 tisuće kuna, kao i Srđan Đurković, Jakša Balojević 113 tisuća, Ante Sanader 107 tisuća, Nevenka Bečić 69 tisuća, Don Ivan Grubišić 88 tisuća, Marin Jurjević 186 tisuća kuna, Duje Marasović 62 tisuće, dok Željko Kerum, ali i Tomislav Karamarko na stavci troškovi nisu potrošili niti jednu lipu saborskog novca. Sabor je održao 4 sjednice u trajanju od 103 dana, odnosno 700 radnih sati. Hrvatski sabor i u ovoj godini odradio, odnosno korektno obavio ustavnu zadaću parlamenta jedne države. Pa građani imaju različita stajališta kao i sve što je u demokraciji. Neki misle dobro o Saboru, ali prosječna ocjena sabora i saborskih zastupnika nije visoka. Sabor kao tijelo, predstavničko tijelo građana, negdje je potrošio 9,5 miliona kuna u ovoj godini na sve funkcije Sabora. Sabor je donio 185 zakona, od toga 180 po hitnom postupku. 10 prijedloga zakona je odbijeno, a 69 je zakona doneseno jednoglasno. Na aktualnom satu postavljeno je 158 zastupničkih pitanja, a 433 su postavljena u pisanom obliku. Najviše stanke u raspravi zatražio je klub HDZ-a, a izrečeno je 10 opomena s 2 s oduzimanjem riječi. Možda je to ponukalo predsjednika Sabora da počne razmišljati o novom kodeksu ponašanja saborskih zastupnika. To je dobra forma da se djeluje na
jednoj kolegijalnoj osnovi kako bi u Hrvatskom saboru bio prvenstveni interes da građani čuju politike i stajališta pojedinih zastupnika ili klubova, a kako bi se izbjegli osobni obračuni ili stranački obračuni. A kako bi se izbjegle, rekao bih, i ponekad se čuju uvrede pojedinih zastupnika ili govor mržnje općenito. Smisao sabora jeste dijalog između saborskih zastupnika, saborskih klubova, ali i dijalog sa građanima, jer demokracija bez građana i bez civilnog društva i institucija izvan sabora nije potpuno. U Solinskoj gradskoj sportskoj dvorani održano je po prvi put manifestacija Zdravi Solin. Inicijator ove akcije je Udruga fizioterapeuta Salona. U Solinskoj gradskoj sportskoj dvorani Bilankuša održana je po prvi put manifestacija Zdravi Solin. Inicijator i idejni začetnik ove manifestacije koja bi trebala prerasti u tradicionalno godišnje zbivanje je Udruga fizioterapeuta Salona. Udruga je osnovana prije jedno godinu dana. Radimo, znači, u prostoru u centru Solina. Trenutno radimo, znači, i na edukaciji građana Solina što se tiče fizikalne terapije, a isto tako trenutno provodimo grupne vježbe, znači gimnastika za odrasle, korektivna gimnastika za djecu i sama fizikalna terapija, znači individualno po potrebi. Trenutno u udruzi djeluje nas troje, znači dvije kolegice i ja, znači, kažem, vodimo vježbe grupne i individualno po potrebi, ovisi o dijagnozi. U programu su sudjelovale Udruga za dječju animaciju Kikići, Solinski bubamarci, Plesni studio Gita, Udruga Moje dijete, Solinske mažoretkinje i naravno Udruga fizioterapeuta Salona. Programu i vježbanju pridružili su se i djeca iz Centra za djecu i mlade grada Solina. Cilj današnje manifestacije je pobliže objasniti ljudima o važnosti vježbanja te zdravoga života. Ukazali su ovom akcijom za građanstvo i djecu članovi udruge na važnost bavljenja sportom, zaštitu zdravlja i unapređenje kvalitete života, a održana je prigodna tombola sa nagradama koja je bila besplatna. Jedini uvjet za sudjelovanje u tomboli bio je da roditelji sudjeluju u vježbama skupa sa svojom djecom koja su ovu akciju dočekali sa smješkom. Pola stoljeća bavljenja fotografijom obilježio je splitski fotoreporter Boris Kragić. Među stotinjak prijatelja i suradnika proslavio je u splitskoj oštariji u Viđakovi svojih prvih 50 godina fotografije Boris Kragić, kojega već odavno krasi i sinonim kroničar Dalmacije. A kako je sve počelo prije 5 desetljeća u godinama gdje je Kragić snimio i preko 5 milijuna fotografija, imao 55 samostalnih izložbi, kazao nam je sam autor. Kao da je jučer bilo, 64. fotoklub, 64. Slobodna Dalmacija, je pola stoljeća. Osim u medijima, bili ste kako prepoznati u ovim turističkoj destinacijama u njihovom propagiranju najboljih onako fotografije ljepote Dalmacije? Pa da, ja sam se kroz svoj rad formirao kao turistički fotograf, kao propagator Dalmacije. I zahvaljujući pokojnom Miljenku Smoju, ja sam naučio kako se putuje Dalmacije, kako se voli Dalmacije. Tako da ja njega, kao što je on nekada perom prolazi, ja danas to sa fotoaparatom, baš kao i on onako. U svakom isto, svakom suda me neko zna i njegovo pravilo je javi se popu, javi se u glavnu gostionu, vidi što ima na jelovniku i to su one baze koje se u Dalmaciji pale. Kada 50 godina bilježite sve fotoaparatom, taj uradak ima itekako značajan trag i za život što Spličana, što Otočana, koji su često u Kragićevom objektivu, pa je Maja Munivrana, pomoćnica pročelnika za kulturu u ime splitskog gradonačelnika Ive Baldasara, Kragiću uručila zahvalnicu za njegov rad i doprinos kulturnom životu grada Splita. Kroz njegove fotografije koje su ovjekovječile ne samo, dakle, grad Split, nego i čitavu Dalmaciju i naročito more, koje je njegova vječna tema, jer mi kao grad Split smo grad na moru, ali nažalost to često zaboravljamo. I znači tu je Borisov rad da nas na to podsjeća i zato smo mu zahvalni i evo u ovoj prigodi smo sretni da mu možemo uručiti ovo priznanje.
Tako je u društvu prijatelja i suradnika uz dobru kapljicu i ukusnu spizu za koju su bili zaduženi pelješki vinari i kuhari udruge Palagruza iz Komiže, slavlje nastavljeno i uz glazbu još jednog vječnog mladića, Đorđa Peruzovića. A Kragić naravno poručuje kako je ovo tek njegovih 50 godina fotografije, pa iako ide u mirovinu, onu aktivnu penziju mirovati neće. Moram napomenuti da sam pozvan dogodine u Crnu Goru na jedno snimanje, da me sada pregovaram za Barcelonu, jednu tri mjeseca sa jednom dizajnericom prijatelja ženom, da napravimo jednu monografiju i imam osiguranu izložbu Suboticu, Bitolu i Kotor. To će biti vjerojatno krovovi Hvara s kojima ću tu napraviti tu turneju. A dalje ćemo vidjeti kako krene. Inače, me, otkad je Fejsa i mojih fotografija, puno me zovu vani. Članovi Moto kluba Sjene Kaštela ove nedjelje su tradicionalno posjetili štićenike dječjeg doma Miljenko i Dobrila u Kaštel Lukšiću. Zajedno s bajkerima iz Moto kluba Klis i Moto kluba Uspomena Sjene su posjetili štićenike doma, a susret je protekao u radosti i veselju. Iako su se djeca obradovala poklonima u obliku društvenih igara i sportskih lopti, najviše radosti je bilo zbog vožnje na motorima, na koju ih njihovi veliki prijatelji bajkeri povedu svake godine. Ovaj put u nešto dužoj koloni od Kaštel Lukšića do Kambelovca te preko Donjokaštelanske rive 20 djece uživalo je u vožnji koju čekaju svake godine. Nastojimo djeci se pokazati da mislimo na njih svaku godinu i da se s njima družimo. Ono druženje i onih džir mali kratki po ovom sunčanom danu što napravimo s njima puno je više od darova kojih mi donesemo svaku godinu. Mislim da je to njima najvrijedniji dar. Ono što im fali tijekom godina to je da im pokažemo malo više ljubavi od onoga što inače imaju. Za sigurnu vožnju svi su nosili kacige na glavi, a nakon vožnje uručeni su im pokloni. Na kraju su organizirali zajedničko druženje u sokove i roštilj kojima su bajkeri počastili djecu. Potom je uslijedilo i zajedničko fotografiranje, a bajkeri su djeci obećali kako se vide i iduće godine. Prisjetimo se još jednom što smo imali prilike pogledati u današnjim vijestima. Kaštelani prosvjedovali protiv postavljanja odašiljača teleoperatera u svom susjedstvu. Nakon 25 godina konačno otvorena brza cesta Solin-Klis. Otvorena ambulanta na Visokoj. 50 godina fotografije Borisa Kragića. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja prvog dijela vijesti televizije Jadran. Ostanite s nama, vraćamo se u sport i vremensku prognozu.